Još je 9 dana ostalo do drugog izdanja Ultra Music Festivala u Splitu. Organizatori su spremni na desant 150.000 turista, koliko se 11., 12. i 13. srpnja očekuje u Splitu. Nakon prošlogodišnjeg izdanja Ultra Europe Festivala, reakcije su bile sjajne. Zadovoljni su bili organizatori, posjetitelji i grad Split. Dobici su se zbrajali dugo nakon što je Ultra Karavana napustila Sjenu Marjana. Ove godine će sve biti još bolje i još veće. Festival se proširio na 4 dana. Od toga će prva 3 biti na Poljudu, a četvrti će biti na Hvaru. Očekuje se preko 40.000 ljudi po danu trajanja. Debi je bio sjajan, tvrde organizatori. Ove godine će sve biti još bolje i korak bliže konačnom cilju, stvaranju najboljeg festivala elektronske glazbe u Europi. Ispred nas je još težak put, zato što nam glavni cilj je biti jedan od top festivala u Europu, znači 180.000 ljudi plus. I mi smo jako blizu toga već u našu drugu godinu i ja sam siguran da u 2017. godine da ćemo biti proglašeni festival broj 1 u Europi. Tako da svi zajedno, županija, grad, hrvatska vlada moraju prepoznati ovaj projekt. Ovaj projekt je motor koji će pokrenuti Split, županiju i već je. Usporedbu sa prošle godine i ove godine jako puno malih događanja. Kafiće su se aktivirali. Ja bih čak rekao da je grad Split se više pripremio za Ultru nego za svjetsko prvenstvo u nogometu ove godine. Ove godine je nam bio cilj povećati i pojačati Ultra festival u Splitu. Imali smo odlične rezultate za prvu godinu prošle godine, ali nismo htjeli stati na tome i ove godine smo napravili cijelu priču kroz 3 dana u Splitu. Ove godine imamo 5 pozornica. Usporedbu sa prošlom godinom smo imali 3 pozornica i mogu reći da naš line-up koji smo ove godine dosta novac uložili u taj line-up, da baš stvarno prenosimo poruku da su među jačima, je jedan od boljih ove godine, pogotovo u jednoj sezoni u festivalu u Europi. Ove godine će biti popunjeniji line-up na kojem će se uz čitav niz svjetske DJ kreme poput Armina Van Burena, Fedela Granda, Sebastiana Ingrosa, Hardwella, Afrojacka pojaviti i najkomercijalnije ime elektronske glazbe David Guetta. Jedina kritika na prošlogodišnju organizaciju bila je kada su u pitanju cijene privatnih smještaja, jer su tradicionalno neumjereni Splićani odlučili zaraditi možda i godišnju plaću u nekoliko dana. Bašić apelira na iznajmljivače da ove godine ipak budu razumniji, jer dovode u pitanje budućnost festivala. Organizatori su pokazali sluha za hrvatske građane, čija se platežna moć ne može mjeriti sa strancima. Tako će u tjednu pred nama biti pušten poseban kontingent ulaznica po smanjenim cijenama, isključivo za hrvatske građane. Zbog osjetljivost tržište i kupovna moć, mi kao organizatori smo prepoznali potrebe da smanjimo cijenu ulaznice u Hrvatskoj za građane Hrvatske. I tako smo ovaj tjedan pustili i jednodnevne ulaznice, po cijenu od 359 kuna, inače cijena je 419 kuna za jednodnevnu ulaznicu i po 100 eura za trodnevnu ulaznicu. Te ulaznice se može kupiti isključivo u VIP centrima u Hrvatskoj, tako da svi oni koji žele jednodnevnu ulaznicu, preporučujem da se to kupuje u VIP centrima dijelom Hrvatske. Ovo je događaj koji je definitivno potvrdio kako je Split postao destinacija, rekao je splitski dogradonačelnik Goran Kovačević. Tvrdi, Split je za Ultru spreman. Kao i prošle godine i ove godine smo već u koordinaciji duži period sa organizatorima. Grad Split u svojim mogućnostima je izašao u susret za sve njihove potrebe. Za nas ovaj događaj i sa sigurnosnog aspekta i aspekta da omogućimo sve normalno funkcioniranje unutar grada Splita je jedan zahtjevni događaj jer se radi o jednom turističkom desantu na grad Split koji se događa u svega nekoliko dana. Stoga ćemo i ove godine, kao i prošle što se pokazalo jako dobro, osnovati koordinaciju, neki vid kriznog štaba u kojem će biti uključena sva komunalna poduzeća, vatrogasci, hitna pomoć, policija i sve druge službe, komunalni redari naši koje će maltene 24 sata biti dežurni i promptno reagirati na sve potrebe koje se ukažu u tome tjednu. Kovačević je zahvalio žiteljima kvartova oko Poljuda na strpljenju ukazanom prošle godine, te ih je za isto zamolio i ove godine. Alijana Vukšić iz Gradske turističke zajednice također naglašava važnost ovog projekta za Split, a direktor Županijske turističke zajednice Joško Stela očekuje kako će se nadmašiti prošlogodišnja brojka od 75 zemalja iz kojih su dolazili partijaneri. Nadam se da će se ove godine biti preko 100 zemalja,
A kompletni efekt toga je da ljudi koji su zainteresirani za festivale, pa i oni koji nisu, će putem ovog festivala, putem marketinga Ultra Europa postati zainteresirani za Split, za Splitsko-dalmatinsku županiju, i to je onaj efekt. Dakle, to je taj marketinški efekt, pa je i sam broj prikaza videa koji je od samog Ultra Europa je pokazao koliko su ljudi zainteresirani, dakle, koliko su zainteresirani za naše ljepote, za festival. Ultra Europe festivalom se grad Split, Splitsko-dalmatinska županija upisuje u kartu svjetskih festivalskih destinacija, i to za naš turizam znači stvarno puno. Od noviteta za ovu godinu organizatori najavljuju više stejđeva, više DJ-eva i više popratnih sadržaja. Tako će poseban stejđ biti na zapadnoj obali, na kojoj će se organizirati svojevrsni parti i zagrijavanja u centralnom mjestu okupljanja partijanera. Sa zapadne obale će se prometovim autobusima gosti prevoziti na Poljud, a od tu će polaziti i svi parti brodovi. Jednom riječju, sve se podredilo tome da se turistima produlji boravak u Splitu. Ukupna dobit koju će grad i poduzetnici u Splitu ostvariti u samo ta 4 dana procjenjuje se na oko 300 milijuna kuna. Ulaganje sa naše strane je dosta velik kad se uzme u obzir da živimo u državi koja je 4,5 milijuna ljudi. Tako da mi u biti ulažemo 1 euro za svakog stanovnika Hrvatske u ovaj projekt. Što se tiče efekt u gradu, kao što sam bio spomenuo prije, ovo je jedan motor. Naše procjene su da ćemo mi ove godine ostaviti u dodatnu potrošnju u gradu Split negdje oko 300 milijuna kuna. To su samo naše procjene. To neko će efekt PDV, neko će efekt podržetak borova po gradu Splitu ili na otocima i ostalo. Ali mi zajedno sa turističkom zajednicom, zajedno sa vladom smo prepoznali da ovaj projekt može biti strateški važan, i zato ćemo razvijati ovaj projekt da bude što bolji korist državi i građani Hrvatske. Ono što je jako bitno prepoznati da mi kao organizatori smo imali dodatno ulaganje ove godine, zato što smo odlučili organizirati Ultra Beach utorak 15. u Hvaru. Mi kao organizatori smo mogli to napraviti u nedelju ponovno i uštediti neki novac, ali smo bili svjesni da će to imati veliki doprinos u produžetak boravak ljudi u Hrvatskoj i u Dalmaciji. I to se već sada ove godine pokazuje, što je i Sandi potvrdio, da je prošli boravak 5,5 dana ove godine, umjesto 3 dana što je bilo prošle godine. Tako da mislim da to su stvari koje mi zajedno strateški razvijemo, i naš je cilj da boravak bude u prosjeku 7 dana u narednih 2-3 godine. Procjene tog neizravnog učinka na grad Split i naše građane i gospodarstvenike se kreće oko 300 milijuna kuna, što je jedna iznimna cifra u ovako kratkom periodu. Također, neizravni marketički učinak koji promovira grad Split kao jednu turističku destinaciju, a ne samo što će se prenositi ovaj festival za vrijeme trajanja, nego i prije i kasnije, i ovaj spot koji ste vidjeli, koji ima ogroman broj posjeta, je nemjerljivi jedan učinak, jer znate koliko samo jedna sekunda košta na nekim TV postajama. Podršku manifestaciji na ovoj posljednjoj konferenciji za medije pred sam događaj dali su i predstavnik Splitsko-dalmatinske županije Zdravko Omrčen, Sandi Kuplen iz tvrtke Travel to Ultra i Aljoša Bašić iz Hajdukove marketinške službe, a ambasadorica i moderatorica konferencije je Ivana Mišerić. Reklama koju je Split dobio ovakvim svjetskim događajem je nemjerljiva. Na 4 dana smo tema vrlo bogatog svijeta elektronske glazbe. Ne vjerujete? Svratite na YouTube i pogledajte video o prošlogodišnjem izdanju Splitske Ultre, a onda obratite pažnju na broj pogleda. Svi oni su vidjeli Poljud i zvonik Svetog Duje. Neki od njih će to poželjeti vidjeti i uživo.